Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Definicija kolektivnih prava podrazumijeva prava čiji je nositelj kolektiv. Pritom treba imati na umu i činjenicu da se neka individualna prava mogu prakticirati samo kolektivno. Tu su negdje u rascjepu i tumačenja kolektivnih i individualnih prava pripadnika nacionalnih manjina. Njemački filozof Lotman u svojem predavanju 1998. godine poziva se na opću deklaraciju o ljudskim pravima zaštita manjina koja govori kako se pripadnicima etničkih, vjerskih i jezičnih manjina u pojedinim državama ne smije uskratiti pravo da s drugim pripadnicima svoje skupine njeguju svoju kulturu, deklariraju i prakticiraju svoju vjeru ili da se služe svojim jezikom. Nositelj je prava individuum, ali se prava mogu prakticirati tek kolektivno, a individualno obilježje manjinskih prava naglašava se i time što se pravno relevantna pripadnost čovjeka nekoj manjini ne utvrđuje objektivnim izvanskim kriterijima, nego ovisi o slobodnoj odluci pojedinca, želi li se ubrajati u neku manjinu i hoće li koristiti svoja individualna manjinska prava. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Od ukidanja mjera već je prošlo više godina, a bodovanje je još uvijek zamrznuto i dalje se uzima taj prosjek i tako nema mogućnosti za korekciju. Nije to problem kod organizacija koje su u posljednje 2 godine radile slabijim intenzitetom, no kod onih samouprava koje su se više potrudile i pokušale popraviti ono što je prije propušteno, osjeća se zakinutost. Zna se da za izradu zapisnika treba i stručno znanje koje nije pruženo svima podjednako, pa su oni u slabijoj poziciji. Na posljednjim izborima došlo je do izmjene u sastavu vijećnika, pa su možda novi nadobudni vijećnici aktivniji, žele više činiti, no ipak njihov trud nije nagrađen jer se kod bodovanja još uvijek uzima stari prosjek. Piše u komentaru tjedna naslova Nova prilika. Pišemo o narodnosnim srednjoškolskim stipendijama. Bili smo u Petrovom Selu na svečanosti opraštanja od stare školske zgrade. Na 4. susretu škola i hrvatskih učenika u Dušnoku pišemo o školskom natjecanju, ukazivanju stihova u Hrvatskoj školi Miroslav Krleža. Hrvatska matica iseljenika izdala je novi svezak Hrvatskog iseljeničkog zbornika. Svezak donosi 34 samostalna autorska priloga koji informativno povezuju 4 kontinenta koja su privlačila Hrvate u pokretu. Bili smo i na tradicionalnom natjecanju ukazivanju proze i poezije na hrvatskom jeziku u budimpeštanskom Hošigu. Pišemo o projektu Bilo kuda Hrvati svuda koji provode osnovna škola Đurđevac, općina Đurđevac i dvojezična škola i čuvarnica Mihovil Naković iz Kolnofa. U Šeljinu je održana prva zimska škola hrvatskog jezika i kulture za nastavnike hrvatskog jezika izvan Hrvatske, dok je osnovna škola Nikola Zrinski iz Kerestura i osnovna škola Retkovec iz Zagreba potvrdila svoju suradnju započetu još 2016. godine u sklopu koje su ostvareni brojni zajednički projekti. Poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskog glasnika. Pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu svakoga četvrtka. Pozivamo vas na naš društveni profil s dnevno svježim vijestima, izvješćima, albumima fotografija iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.